Dobar dan svima, prije svega hvala vam na ovako ugodnom gostoprimstvu ovdje u Centru za mlade i uz ovaj film koji ste nam pokazali. Vidi se da ste kreativni, angažirani, agilni, da znate iskoristiti sve mogućnosti koje su vam na raspolaganju za razvoj vašeg grada, ovdje osobito za mlade. Vi ste ulovili trend četvrte industrijske revolucije. Gaming industrija koja se razvija ovdje u ovom gradu, ne samo sa ovim velikim projektom kojeg ste nam malo prije pokazali, nego i sa obrazovnim sustavom koji privlači mlade iz cijele Hrvatske, pokazuje da se u Novskoj, ovdje u Sisačko-moslavačkoj županiji, prepoznala jedna nova niša razvoja, nešto čime se prije ljudi ovdje nisu bavili. I ta činjenica je po meni izrazito važna da razumijemo kako jako blizu biti Zagrebu, isto odavde sat vremena maksimalno, može se razvijati novi vid i regionalnog razvoja, ali i doprinos širem razvoju Hrvatske kada je riječ o digitalizaciji, kada je riječ o novim zanimanjima, kada je riječ o svemu onome što su radna mjesta budućnosti. I zato ovi projekti kroz Centar za mlade ovdje, kroz aktivnosti koje ste pokazali u proteklom razdoblju, prije svega iskoristivši i europske fondove, ovo je u konačnici projekt iz Europskog socijalnog fonda gdje smo danas, 2018-2019, kroz program Zaželi, kroz ulaganja u infrastrukturu, kroz vidim ambiciju sada i da, kao što je rekao VD gradonačelnika, iskoristite i nacionalni program oporavka i otpornosti, kandidirate se za sredstva za treći vrtić u Novskoj, govori o tome da mislite na mlade, mislite na demografsku revitalizaciju. Ono što mi je posebno drago da smo, evo ovdje kao što ste vi kazali, drugi put u relativno kratkom roku, ovaj puta i iz razloga prateći vaš napredak i osiguravajući potporu resora, ali iz političkih razloga, da nakon što je naš Marin Piletić preuzeo važnu ulogu ministra u vladi nekoliko dana uoči izbora, damo snažnu podršku našoj Mariji Kušmiš, koja je sjajna, koja je bila u proteklom mandatu Marina njegova zamjenica. Sada vodite Park prirode, Lonjsko polje, dakle imate jedno veliko i političko i upravljačko iskustvo i siguran sam da ćete na ovim izborima koji su u nedjelju uz podršku i bivšeg zamjenika gradonačelnika i budućeg zamjenika gradonačelnika i sada VD gradonačelnika i našeg partnera iz HSS-a, kao i svih žitelja ovdje Novske, ostvariti uvjerljivu pobjedu i vrlo brz period tranzicije da se projekti koji su dobri za Novsku nastave, da u tom procesu imate jasnu podršku vlade i svih resora, a da sve to bude na dobrobit naših sugrađana ovdje u Novskoj, kako je Tomo rekao, kraja koji je izrazito patio u Domovinskom ratu, ovdje su i branitelji dali ogroman doprinos slobodi Hrvatske, uključujući i vašeg pokojnog oca, što je na neki način doprinos za okruživanje tog fascinantnog ciklusa kroz koji mi svi živimo u zadnjih evo nešto više od 30 desetljeća, i da sada vi kao žena, kao uspješna žena i u politici i u poslu dobijete priliku da upravljate Novskom u sljedeće 3 godine, a vjerojatno i više, a da Marin, koji je ponikao odavde, a bio već i zamjenik župana, ima šansu voditi ministarstvo koje je važno i za očuvanje radnih mjesta, i za unapređivanje položaja umirovljenika, i za brigu o socijalnoj uključivosti u Hrvatskoj, koja nam je u krizama najvažnija zadaća. Ja sam puno puta rekao, ne smijemo dopustiti da dio naših sugrađana bude isključen, da spriječimo socijalnu frakturu, i upravo na tragu ovih iskustava gradske razine, županijske razine, nacionalne razine, šireg angažmana na europskom planu, spuštanja sredstava na konkretne projekte i doprinos razvoju mladih, vidim i koncepciju ovoga vašega programa, koji se zove dosta poznato, što je dobro, odloženo za Novsku, sviđa mi se naslov, i vjerujem da ćete vi uz potporu svih ovih mladih ovdje uvjerljivo pobijediti u nedjelju, veselim se suradnji s vama. Čestitam.